čuli izvrsne paneliste. Okupili smo preko 20 startupova, među njima i nekoliko najboljih koji su baš bili pravi primjer kako uspjeti iz Hrvatske i to su podijelili sa drugima. Nadamo se da će ovi drugi startupovi koji su danas izlagali svoje ideje dogodine ili na nekoj idućoj Startup Europe regati upravo predstavljati svoje izvanredne uspjehe.